Poštovani gledatelji, lijep pozdrav na početku još jedne emisije Čakula s gradskim ocima. Gost u današnjoj emisiji je gradonačelnik grada Šibenika, dr. Željko Burić, kojem želim dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim mojim Šibenčanima i Šibenčanima. Evo, Šibenik je već mjesecima veliko gradilište, radi se na sve strane, pa nerijetko građani kažu da su izbori svake godine gdje bi nam bio kraj. Jesu li u pravu? Ne, nisu u pravu. Iz vrlo jednostavnog razloga. Dakle, najlakše je početi graditi, a najteže je doći do prava da nešto napravite i da gradite. Dakle, radovi su, bez obzira na izbore, na ciklus, imaju nekakva svoja pravila. Dakle, morali ste napraviti projekte, morate napraviti, doći do papira, riješiti vlasništva. Ja ću reći dva primjera. Da bi uopće se krenulo sa Poljanom, a ona je krenula praktički arheološkim radovima i ovim izmiješanjem sustava kanalizacija, 2 godine je trajala izrada izvedbenog projekta. Dakle, mi smo Poljanu praktički počeli pripremati, pa gotovo odmah nakon preuzimanja odgovornosti za grad. Ili jedan manji projekt, ali koji nama Šibenčane puno znači. Zašto nas znači? Zato što je to, ja bih rekao, personifikacija rješavanja zapuštenosti stare gradske jezgre. Mislim na palaču Divnić. Da bi palača Divnić se počela raditi, da bi investitor dobio građevinsku dozvolu, bio je mukotrpan put punih 3 godine. Od dobivanja konzervatorskih uvjeta do rješavanja problema vlasništva. Reći ću samo da je na palači Divniš bilo 19 vlasnika, suvlasnika, od kojih neki nisu niti znali da su dionici u toj cijeloj priči. Dakle, onog trenutka kad dođu građevinari na jedno gradilište, iza toga već stoji veliki, mukotrpan, dug put, ja to zovem uredski, kancelarijski put, koji, nažalost, morate odraditi. To građani ne vide, naravno da građani cijene samo ono što se konkretno dešava. Jesu radovi na meterizama, ali čvor meterize mi komuniciramo praktički već od 2013. Ili čvor Rokići koji je sada, ne gradi se, ali de facto se projekt realizira i sutra će biti glavni direktor Hrvatskih cesta, tu gdje ćemo komunicirati kad i početi sa tim projektom. I oni se razvijaju nekako normalnom svom ciklusu. Ipak moramo znati da je period od 4 godine relativno kratak period za otpočinjanje krupnih, snažnih projekata kakvi se u Šibeniku dešavaju. U pola sata malo je vremena zapravo da bismo sada se vratili na početak i šta je sve napravljeno, bilo posebno ovi manji, nazovimo ih financijski manji projekti. Rekli ste i sami, dosta vremena prođe dok se sva potrebna dokumentacija pripremi i nerijetko traje taj period duže nego sam čin građenja. Ajmo sada sa ovim najnovijim što se događalo. Evo, pumpa s Vanjskog je nestala, tamo je sad otvoren jedan prostor, zapravo ja bih rekla da je taj dio grada prodisao. Pa naravno, što dalje? Pa naravno da je prodisao i ovo je privremeno rješenje. Dakle, sve ovo što se radi na Vanjskom i na uklanjanju pumpe investira INA, uključujući i ovu betonsku galanteriju. Međutim, mi smo raspisali javni poziv za urbanističko arhitektonsko rješenje cijelog područja Vanjskoga. Tek sada mi vidimo koliko je to relativno veliki prostor. On mora obuhvatiti i prometnicu i skretanje u lijevo iz pravca Vanjskoga. I naravno onaj dio koji je sada pod štekatima i onaj dio koji je bio pumpa i ponuditi jedno kompletno lijepo rješenje, jer to je ono kako ja osobno želim da izgleda centar grada Šibenika. Mi smo već o tome pričali. Predivan trg na lokaciji Vanjskoga, prekrasno uređeno područje oko Gospe Vankagrada, obnovljeni, ja bih rekao, osvježeni jedan i drugi park sa primjerenim stazama, ne sa asfaltom, recimo ispred Gospe Vankagrada, i kruna krune će biti vraćanje Poljane kao trga. Ne komuniciramo ovdje, ne pričamo o Poljani kao podzemnoj garaži, nego o Poljani kao centralnom trgu, omeđen našom knjižnicom koja je postala kulturni brend, kazalište, o tome ne treba niti pričati, sa svim onim što će na Poljane, na platovu Poljane biti, a to je i vodeni sad i spomen, namo ga tako nazvati, ne znam kako bi to nazvao, rješenje na Antu Šupuka, koji je preslik uspješnosti Šibenika u određenom trenutku transformacije iz težačkog
u jedan industrijski grad, naravno mislim na izmjeničnu struju, hidroelektranu, snagu vode, mi moramo ispričati tu priču da se to desilo u Šibenju. To je upravo centar grada. Uh-huh. Spomenuli smo već čvor Meterize, građane prije svega zanima kako će teći regulacija prometa u vrijeme, evo, predsezona zapravo je tu već. Turista već u gradu ima, posebno u sezoni. Čvor će biti, pa gotovo, ja bih rekao gotov. I on bi bio gotov, naravno, ali mi moramo zaustaviti gradilište 15.5. Funkcionirat će rotor, funkcionirat će svi smjerovi, funkcionirat će vjerojatno i onaj novi nadvožnjak. Uglavnom, da skratim priču, bit će to u značajnoj mjeri završeno i stavljeno u funkciji, tako, u funkciju tako da neće građani, u prvom redu naši domaći, osjetiti probleme, a pogotovo ne turisti. Dakle, neće biti onih semafora na C, pa da se čeka po, ne znam, 10-15 minuta, što zapravo su najveće primjedbe tih čepova u prometu. Semafor je normalna protočnost čvora Meterize, ali ja mislim da su se ljudi uvjerili koliko je, nije to samo rekonstrukcija, koliko je to opsežan, veliki zahvat, jer on regulira i problem, dakle, i Šubičevca, i Meteriza, i slijepog dijela stare ceste, ali i buduće lokacije Svetog Ivana. Sve je tu sadržano i mi, naravno, sa projektom prometnog rješavanja, dakle, čvorovi, mislim, i na Rokiće, i na Njivice, taj program se nastavlja, ali vama za informaciju, ulaze u priču i rekonstrukcija izlaza Zatona na magistralu, Žaborića na magistralu, križanja i izlaza između Konzuma i Plodina na magistralu, što stvara čepove, dakle, govorimo na pravcu prema Brodarci, sve smo mi to obuhvatili. Uostalom, mi smo to prezentirali kroz projekt zajedno sa Hrvatskim cestama u knjižnici, projekt rješavanja prometa u gradu Šibeniku. Dakle, sagledali smo problem tog prometa kao i prometa u stajanju. U staroj gradskoj jezgri je također gradilište. Rade i privatnici posebno, je li tako? Sve su to više, zapravo jesu sve privatne investicije. Koliko će to značiti za grad? Tu će biti novi hotelski smještaj, novi apartmani, nove kulturni sadržaj. Što to znači za staru gradsku jezgu i za grad Šibenik? Pa to je definitivno oživljavanje stare gradske jezge. Međutim, točno je, sve su privatni investitori, ali tim privatnicima je grad, lokalna samouprava, omogućila da steknu uvjete, ja bih rekao, za radove, odnosno za financiranje. Ti uvjeti su, nije to samo papirnati rad, nego to je brendiranje destinacije. Da Šibenik nije de facto na nacionalnoj razini prepoznat kao grad koji se probudio, da upotrebim politički termin, da nije prepoznat kao grad u kojem se isplati uložiti, investirati, onda se to ne bi desilo. Dakle, ništa se ne dešava slučajno. Ja ću uzeti samo primjer našeg proslavljenog olimpijca Duje Draganje, dakle, koji je došao u Šibenik ne zato što je netko lobirao da on dođe, nego zato što je on sam osobno procijenio, prateći ono što se dešava u Šibeniku, da je to dobra priča. Dakle, nakon desetljeća zapuštenog prostora, pa i taj prostor kojeg on adaptirao, jedan predivan restorančić, objekt, ne znam kako to nazvati, je upravo rezultat onoga kako se Šibenik percipira u hrvatskoj javnosti pa i šire. Dakle, investitori dolaze i ulažu tamo gdje vide da to ima smisla i odnosno da će iz toga izvući nekakav, naravno, profit. Vi često znate reći da ova gradska uprava na čijem ste čelu ne vodi brigu samo o gradu Šibeniku, o staroj gradskoj jezgri i o prigradskim naseljima, već i o svojem zaleđu i svojim otocima. Evo, nedavno je zapravo obznanjeno da je projekt grada Šibenika Hrvatski centar Koralja Zlarin prijavljen na natječaj Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije promicanje održivog razvoja prirodne baštine. Što taj, o tome se već duže vrijeme govori, također je tu trebalo dosta toga pripremiti. Što će taj Hrvatski centar Koralja značiti za Zlarin? Dakle, samo jedna rečenica. Naravno da nismo zaboravili ni jedan dio koji je u administrativnoj zoni grada. Pa ako ćemo govoriti o europskim novcima, polako je upalo u zaborav da smo mi dobili europski novac za rješavanje projekta Danijske kulture. Dakle, jedna
značajna povijesna činjenica koja se dešava de facto na teritoriju grada na Danilu do sad je bila uopće turistički neprepoznata, nije bila valorizirana. Mi smo dobili evropski novac za to. Nema gradske četvrti u koje nismo ušli. U Zatonu je napravljen rotor. I da ne priča, ali vraćamo se na Zlarin. To smo već u samom početku u onim našim hodajućim kolegijima prvi put prezentirali centar koraljarstva, Hrvatski centar koraljarstva, ili na početak emisije dešavaju se projekti. Da, dešavaju se, to je mukotrpan i dug rad. Ovo što smo prezentirali je aplikacija. Dakle, mi smo napravili, pripremili. Sa Fakultetom strojarstva brodogradnje testirali takozvane ronilice. A šta to znači? Ako kažemo samo da će na Zlarin ući, a ja vjerujem da ćemo dobiti novac, 21 milijun kuna, onda to nisu samo adaptacije dviju napuštenih vila, kuće ex-šare ili famozne kažerne, nego to je uređenje takozvanih turističkih staza u Zlarinu. To je uređenje centra mjesta. Te turističke staze su posložene i sadržajem, i pozicijom, i oblikom, i funkcijom onim što imamo na Zlarinu, a to su polja domicilnog stanovništva. Dakle, istovremeno će time biti uređene i staze i putevi koji vode do njihovih polja i maslinika. Ako tome pridodate da je Obonjan u ingerenciji turističke zajednice Zlarina, koji je isto tako uspješno završen projekt nakon 8 ili 9 godina stajanja i pravne zavrzlame, onda je to cjelokupna priča o Šibeniku. Zlarin je nama posebno važan jer on je dio i segment velikog projekta alternativnog gradskog prijevoza. Mi smo pred potpisivanje ugovora za gradnju pilot broda famoznih iz onog projekta povezivanja svih otoka svaki sat vremena. Dakle, priča je jednostavna. Dajte ljudima uvjete za život, uvjete za posao. Kad govorimo o otocima, mogućnost da mogu komunicirati sa središtem, onda nemate problem ni sa dućanima, ni sa vrtićima, niti sa školama. Kruna svega će biti, od jeseni će krenuti i projekt, odnosno mi ga ugovaramo sa EBRD-om, i otočnog vodovoda koji je išao sa Srime. Dakle, za Kaprije, Žirije, Zlarin, ali i otok Obonjan koji bi definitivno se riješili i problema vodoopskrbe. Ne možete na Obonjanu ništa ozbiljno razviti u drugoj, trećoj ili petoj fazi ugovora ako ne dovedemo dakle, tekuću pitku vodu. Nedavno ste sa svojim suradnicima i sa osobama iz vodovoda i odvodnje Šibenika obišli Ražine gdje su radovi na priključivanju na odvoda, odnosno kanalizacije na sustav. Jeste li zadovoljni tijekom tih radova? Što to u krajnjem slučaju znači? To je jedan ogroman projekt i on puno znači u 21. stoljeću biti bez odvodnje je malo nezamislivo za same Ražine, ali tu je i Brodarica, to sve skupa ide dalje. Tako je. Tu je priključeno 650 obitelji kućanstava. Ostalo je točno 7 koji su imali problem, ali smo našli tehničko rješenje i za tih 7 privatnih objekata. Ražine su sada postali jedan urbani, uređeni, civilizirani gradski dio, gradska četvrt. Dakle, tijekom ovog četvrtog mjeseca je završen projekt iz sportsko rekreacionog centra. Plaža Brodarica bi molala ući pred sezonu u funkciju. S obzirom na udaljenost Ražina ili konkretno sportsko rekreacionog centra od plaže Brodarica, uz činjenicu da ćemo mi nastaviti sa biciklističkom stazom, nogostupom i rasvjetom između obale i Ražina. Dakle, ljudi koji su u Ražinama će se moći baviti turizmom, postaju atraktivna zona i zabavljene tako jednom specifičnom djelatnošću. Dakle, sve što radimo povezujemo na kraju u jednu cjelinu. Sve je to slaganje kockica, sve je to slaganje nekakvih pazla, ali znamo definitivno kakva je konačna slika. Kad govorimo o Brodarici, plaža Brodarice ili rezalište, na to morate pridodati priču podsolarskog, dakle projekt podsolarsko se razvije, investitor je naravno Zagreb montaža sa svojim partnerima, projekt Zablače koji se isto tako potiho razvije, ogroman projekt koji završava u principu sa golfom. Kada nasuprot
projekta Podsolarskoj plaže Brodarice se na 9 hektara razvija projekt Vucor Vila koji je u fazi izrade detaljnog urbanističkog plana uređenja spojen već na kanalizacijski sustav o kojem smo govorili, onda vidite kako jedno vuče drugo. Ili da završim, da nije riješen sustav odvodnje na području Ražina, Gornjih, Donjih i Brodarice, ne bi bilo ni plaže u Brodarici. Jer plaža u Brodarici nije to samo uređenje prostora u kojem će se ljudi kupati, sunčati ili djeca igrati. Najveći dio i najvažniji dio te priče je ispod zemlje. Dakle, tu više neće biti niti sa parkirališta da će otpadna ulja, nečistoća odlaziti u more, nego je ugrađen sustav separatora koji se spaja na kolektorski sustav i ide u sustav pročišćavanja. Dakle, radi se o vrlo kompleksnim zahvatima koje, evo, opet se vraćamo na početak, puno priprema, puno preslagivanja ili samo činjenica da je grad u Šibeniku, da bi sam sebi izdao građevinsku dozvolu za plažu, Brodarica ili rezalište trebalo puni 2 godine. Jer je trebalo riješiti granicu pomorskog dobra, uskladiti to sa državnim odvjetništvom, riješiti naravno problem izvlaštenja puteva, uskladiti sve to sa projektom i onda ide završna priča. Javni natječaj, ugovor, izvođač. Ja uvijek hoću reći, onog trenutka kad gradilište oživi, kad se ono službeno otvori, za gradsku upravu je priča završena. Sad sam se sjetila negdje, mislim da je to bilo na početku vašeg mandata kad ste preuzeli upravljanje gradom. Bili smo gore na Meterizama na lokaciji gdje su se trebali graditi POS-ovi stanovi, međutim ta izgradnja još nije počela, no evo nedavno je potpisan ugovor za izgradnju 148 POS-ovih stanova na Šubičevcu. Javni poziv je još u tijeku, dakle zainteresirani se mogu javiti, mislim, do kraja ovog tjedna, je li tako? Što to znači za ove mlade, imali zainteresiranih i što je sa POS-ovim stanovima na Meterizama? Dakle, mi smo POS-ove stanove nakon 12 godina u ovom gradu pokrenuli. Useljenje u 148 stanova na Šubičevcu je u 6. mjesecu 2018. godine. Vidite da je s time usklađen dovod plina na lokaciju Šubičevca, sve to trebalo posložiti. Ovo je treći javni poziv. Cilj je i u ovom trenutku, u trećem javnom pozivu ima preko 160 prijavljenih, cilj je imati preko 300 zainteresiranih za POS-ove stanove, odnosno, da skratim priču, 150 stanova će biti na Meterizama, a treći javni poziv, broj kandidata, nas je doveo do brojke od 400. Naravno da će jedan dio otpadati jer su ljudi u međuvremenu čekajući riješili svoj problem ili su izgubili kreditnu sposobnost. Uglavnom, mi smo došli u poziciju da možemo sa APN-om, a naravno Ministarstvo graditeljstva će nas u tome podržati, pokrenuti i novi 150 stanova POS-a na Meterizama. Nikad u povijesti Šibenika se u jednom tako kratkom periodu nije radilo 300 stanova koji će riješiti problem mnogim mladim obiteljima, jer dobitak u poslovnim stanovima nije samo u cijeni kvadrata koja je povoljna, nego u načinu kreditiranja, subvencioniranih kamata, takozvanog grace perioda u kojem će država preuzimati plaćanje kredita itd. Odnosno, za prosječno cijenu od 1000 ili 1500 kuna mjesečne rate ljudi će moći doći do pristojnog stana, a da im to ne bude financijsko opterećenje koje ih na kraju dovodi praktički u bezizlaznost, a neke nažalost i na ulicu. A što je sa Meterizama? Meterize, kad završi javni poziv, onda se ide u dakle, za prvih 37 stanova na Meterizama već izdana građevinska dozvola i oni mogu krenuti. Čeka se potpisivanje predugovora za novih 109 stanova koji su u nastavku ovih prvih 37. Zašto čekamo? Zato što je tu uvjet gradnja velike prometnice sa infrastrukturom koja praktički će omogućiti protočnost Meteriza, a ne da je slijepo crijevo, i ta cesta izlazi i spaja se na magistralu, dakle kod sadašnjeg izlaza, kod Supernove. Dakle, da bi investitor mogao krenuti izgradnjom prometnice koja je teška skoro 10,5 miliona kuna, mora riješiti i poziciju drugih 109 stanova koji su iza ovih prvih 37 u smjeru mosta.
da bi došli do tog čina trebalo imati dovoljni broj zainteresiranih kandidata. I to ćemo sa ovim trećim javnim pozivom definitivno sada to mogu kazati i postići. Naravno, ne smijemo zaobići pitanje TEF-a. Kad smo razgovarali na tu temu dosta opširnije, mislim prije jedno mjesec i po dva dana, bili ste u razgovorima sa resornim ministrom, imali nekih novih vijesti, hoće li se država odreći svojih potraživanja ili će biti postignuto neko kompromisno rješenje? Je li se išlo korak dalje? Je. Na TEF-u se na dnevnoj osnovi rade, ali ja bih rekao da to sad rade stručne službe. Dakle, bilo financijske, bilo ekonomske, oni tu priču usklađuju. Bitno je da je tu nama država partner, u kojem obliku će se država pojaviti kao partner, nama je to prihvatljivo. Ja uvijek govorim pa čak i pod uvjetom da to država vodi kao stratešku investiciju. Mi i dalje se pripremamo jer mi smo potpisali ugovor sa Europanom, dakle europsko, već je to gotovo, dakle Europsko društvo urbanista radi idealan urbanistički plan TEF-a u kojem mi jednostavno želimo riješiti svih 280 tisuća kvadrata kao cjelinu, naravno u fazama, ne dozvoljavamo da se on parcializira, usitni, pa da svak neki svoj mali sitni interes tu ostvari, ali i s tim ću završiti, jer kad budemo imali čvrsto da opet ne bi se suočio s pričama da je to samo PR, već se razgovara o početku konkretne gradnje na području TEF-a, što bi moglo biti vrlo, vrlo ugodno iznenađenje za Šibenčane. Kada tu stvar dovedemo do kraja i preciziramo, naravno da ćemo to objaviti u javnosti. Nesporno je da ide produžetak plaže Banj, koja će ostati u funkciji javne plaže, dakle bit će investitor grad, ali upravo zbog tih činjenica i svega dobroga što se očistilo na području TEF-a, već se razgovara sa ozbiljnim investitorima u kojima će im grad naravno biti partner koji bi mogli konkretno pokrenuti projekt TEF. Dobro, imali potrebe da posebno govorimo o tvrđavama. Ovom prigodom tvrđava Svetog Ivana je sada, realizacija tog projekta je u tijeku. Pa u Šibeniku se toliko ima zbivanja da ljudi jednostavno zaboravljaju ono što smo napravili, a nekad nam je se to činilo nedokučivim. Dakle, evo, 2013. nismo imali ni jednu tvrđavu, 2017. imamo Mihovila, imamo Barone, ali i imamo potpisani ugovor o financiranju Ivana koji je krenuo. Ono što se na Ivanu sada dešava, završeni su arheološki radovi, vrlo dobri su razgovori sa odašiljačima i vezama, dakle ja sam optimističan, doće do izmještanja onog velikog nakaradnog odašiljača na tvrđavi Svetoga Ivana. Prometnice se rješavaju i crtaju i uključujući naravno projekt Meterize. Intenzivni su razgovori sa projektantom, dakle onaj idejni projekt osnovni ili ono što smo prijavili se usklađuje naravno sa potpisanim ugovorima EU-a i vrlo brzo će biti potpisan, ja se očekujem kroz ovo proljeće, dakle u narednih relativno kratkom vremenu, da će se i raspisati javni natječaj za radove na Ivanu. Sve ukupno da zaključim, mi imamo i ugovorne obveze. Dakle, 1.9.2016. počeo teći ugovorni rok, a rok završetka cijelog projekta je 30 mjeseci. Ali za sada ide sve u očekivanom tempu i na razini koju smo mi i predvidili. Moram vas upitati, Šibenik se često uzima kao primjer, nacionalni primjer grada koji je povukao znatna sredstva iz razno raznih fondova, izvora Europske unije. Znate li vi uopće koliko je povučeno sredstava ukupno? Ja u ovom trenutku ne znam točno, ali ću reći sada, i to je točna brojka, što povučeno, što u fazi realizacije, što planirano, mi smo u povlačenju preko 550 milijuna kuna koje ulaze u grad. Ali ono što mene čini ponosnim u toj cijeloj priči, a ja bih htio reći i sve Šibenčane, je da gdje god mi apliciramo i gdje god se pojavimo s našim projektom, to je toliko dobro odrađeno da mi i dobijemo novac. To su samo sredstva sada iz europskih tako izvora. Je. To su razni europski fondovi. Da, tako ali također stižu za različite projekte i sredstva iz ministarstva, odnosno državne blagajne. Apsolutno. To je drugi naš izvor financiranja, jer čak i u europskim projektima,
Evo reću na primjeru Barone. Uh-huh. Barone je nas koštao, dakle, gradski proračun svega možda 600 ili 700 tisuća kuna. Iako je udio fonda za obnovu kulturne baštine bio 75% u ukupno trošku od 11 ili 12 milijuna kuna, a od naših 25%, 90% od tih 25% smo mi riješili takozvanim novcima različitih ministarstava, fondova izravnanja i tako dalje. Dakle, cijeli projekt završimo s minimalnom količinom novca iz proračuna i to je naš model ponašanja. Dakle, sve krupne investicije, pa čak uključujući i gospodarstvo, obnovu kulturnih dobara i tako dalje, povlačimo iz različitih EU fondova. To je na dnevnoj bazi praćenje svih natječaja koji se objavljuju. Naravno, morate imati ekipu koja to zna, jer dobiti europski novac nije baš to tako jednostavna priča, to zahtjeva znanje. Ja se na dnevnoj bazi suočavam sa mnogima koji govore o prekrasnim projektima, mi ćemo dobiti europski novac i dalje od toga ne znaju, staju i ne mogu krenuti. Ali smo mi i tu i napravili iskorak, jer naša dva urbana inkubatora opet sa europskim novcima besplatno školuju bilo obrtnike, bilo privatne poduzetnike ili oni koji žele naučiti nešto o tome kako se aplicira na EU fondove, to u Šibeniku mogu dobiti i na taj način pospješujemo ulagačku klimu u gradu, jer onda će novac dobiti i neko za svoj sitni mali obrt, privatni biznis ili za nekakav hotel, hoteljčić, apartman. Dakle, sa sve postoje modeli i mi to nudimo, dakle, u prostoru dva urbana inkubatora praktički besplatno. Grad ne može temeljiti svoj razvoj isključivo na turizmu, jer znamo da je turizam vrlo osjetljiva grana djelatnosti. Ne daj Bože da se dogodi neka elementarna nepogoda, da ne kažem nešto gore, znamo kako se to događa. Dakle, što je sa gospodarskim razvojem? Naravno da politika ne može diktirati razvoj gospodarstva, ali može pripremiti uvjete. Imamo našu poduzetničku zonu. Jeste li zadovoljni kako se tamo stvari odvijaju? Evo sad bi se trebala otvoriti neka tvrtke bi završile su svoje poslove ili su pri završetku. Što bi to značilo i kako uopće daljnji razvoj gospodarstva? Više nemamo onih velikih socijalističkih giganata. I neće ih ni biti. I neće ih više naravno, ni biti, to je potpuno jasno. Dakle, turizam je sjajna priča, bypass. Nitko ne može pokrenuti obnovu fasada, kuća, adaptaciju derutnih građevina, uređenje okoliša kao što to može turizam. I to se sada vidi u Šibeniku. Neki objekti i privatni koji su desetljećima stajali besvrsishodno, bez upotrebe, ulaze u funkciju. I to je odlično. Ne može to biti temelj. Drugi i središnji temeljac je visokoobrazovni sustav, dakle takozvani projekt mladih, i treći je gospodarstvo. U zoni Podi se odigravaju predivne priče. Ona je u međuvremenu spojena na sustav kolektora. Tamo je sada otprilike 35 tvrtki u funkciji, bilo je 2013. 28. Završavaju se 4 velika projekta, dakle IDS, Industrius, Hidraulika Kurelja, i ti objekti sada traže ili će tražiti ili su već raspisali natječaj za zapošljavanje. Nažalost, tu smo se suočili sa jednom, ja bih rekao čak ružnom činjenicom, a to je da nema radnika u Šibeniku koji bi svoju egzistenciju osigurali na tim dobro plaćenim mjestima. Radi se o proizvodnim djelatnostima, obrtničkim zanimanjima, da ih sad ne nabrajam, a ovo su sve tvrtke koje su metalske struke. Međutim, ono što je deprimirajuće u svemu tome je da smo mi, predviđajući takve okolnosti, pred ovu sad akademsku godinu koja je praktički u zadnjem kvartalu, otvorili u srednjim školama razreze za takva zanimanja, nažalost, nitko se nije upisao. I ja tu postavljam logično pitanje, a šta se tu dešava? Istovremeno, kad raspišete natječaje za manja, po meni, manja atraktivna zanimanja, tipa čistačice ili bilo kako administrativno radno mjesto, a po percepciji ljudi da je to negdje u tvrtkama koje ne mogu propasti, iako je to vrlo težak pojam, dakle, vlasništvo je grad, županija, država, onda imamo takve pritiske, takve nemoguće uvjete,
da to jednostavno ne možete na jedan ljudski pristojan način dovesti do kraja. Što hoću reći? Mi definitivno moramo i u gradu, pa ja bih rekao u državi, mijenjati način razmišljanja i shvatiti, dakle, da u gospodarstvu, u konkretnim zanimanjima leži i prosperitet grada i države, a ja bih rekao i osobne sigurnosti. I kada se to promijeni, onda ćemo mi u Šibeniku ispričati sjajne priče. Ili Impol koji je ušao u tvornicu aluminija, dakle, tvrtka čak i stipendira školovanje takvih zanimanja uz garantiranje radnog mjesta i teško dolaze i na takav način do zainteresiranih mladih ljudi. Ja mislim da je to krivi stav i na tome treba dobrano, sigurno i puno raditi. To je nacionalni problem, ja bih rekla, to možemo svaki dan čuti u medijima i tu bi trebalo krenuti iz obitelji. Primit će nam se kraj emisije. Svakako, evo, vi ste već spomenuli projekt razvoja, projekt mladih, ako sam dobro rekla. Zapravo, projekt razvoja visokog obrazovanja u Šibeniku, na čemu se također temelji razvoj. Ja sam to namjerno rekao, projekt mladih. Projekt mladih ima nekoliko segmenata. Unutar projekta mladih je i POS, unutar projekta mladih je i narančasta zgrada na TEF-u, unutar projekta mladih je naravno visoko obrazovni sustav. To se u Šibeniku odvija sjajno, dakle, mi ćemo ovih dana, ja očekujem, usklađivanje termina za potpisivanje ugovora za kampus preko 80 milijuna kuna. Prošli smo prvu fazu evaluacije za takozvani inkubator ili projekt Trokut. To je skoro 3000 kvadrata kvalitetnog prostora gdje će mladi ljudi moći razviti svoje start-up firme, raditi na razvoju IT tehnologija. Gradilište na veleučilištu je vrlo aktivno, diže se preko 1000 kvadrata novog prostora namijenjenog visokom obrazovanju. Mi smo u načelu započeli razgovor s Ministarstvom kulture i vraćanje famozne sportske dvorane na vrhu Mandaline, koja je trebala biti restauratorski zavod u kojeg definitivno se odustaje, i taj prostor bi se vratio gradu Šibeniku, koji je naš izvorno prostor, koji mi osiguravamo za novi razvoj sljedećih studija. Ide se na pregovore sa Sveučilištem Zagreb u kojem će se studiju obnovljivih izvora energije pridodati dvije specijalističke godine. Sa Norvežanima je aktivan i jučer je bila delegacija Norveške, projekt iz kojega bi se trebao iznjedriti i drugi i treći sveučilišni studij oslonjen na institutu Ruđer Bošković. Dakle, ja tvrdim da Šibenik vrlo brzo može biti grad koji može i hoće imati između 4 i 5 tisuća studenata. Niti je više čudo u Šibeniku vidjeti dijete koje je rođeno ili u Zagrebu ili u nekim drugim dijelovima Hrvatske, a studira u Šibeniku. I za kraj pitanje, poznato je već da ste kandidat HDZ-a za gradonačelnika grada Šibenika, dakle, vaš drugi mandat, no imate konkurenciju. Mislim da za sada ima 3 kandidata, ali možda se pojavi još netko. Kakve rezultate očekujete? Bojite li se konkurencije? Dakle, svaka konkurencija je dobrodošla. Ja neću i nisam nikad komentirao ni jednog kandidata. Ja samo priželjkujem da ta kampanja bude na jednoj urbanoj, pristojnoj razini kako ovaj povijesno najstariji hrvatski grad i zaslužuje. Ono što ja ću komunicirati, a tako i radimo, je isključivo ono što smo obećali, što smo napravili i što ćemo napraviti. Dakle, nismo se niti dotakli onoga što je eventualno, naravno, ne prejudicirajući rezultate izbora, očekujemo da će se desiti u periodu 2017. i 2021. Ja vam hoću samo reći jednu činjenicu, to sam nekoliko puta izgovorio. Ja bih samo želio predočiti mojim sugrađanima kako će Šibenik izgledati 2020. plus 5 godina. Ja znam točno kako će Šibenik biti i izgledati 2025. godine. To će biti grad vrlo ugodno življenja, poželjna destinacija za život, destinacija iz koje neće mladi ljudi, naravno, nećemo mi formirati fakultet medicine, ali u kojem će ljudi moći pronaći svoj fakultet, kojem će se moći obrazovati, ali naravno baviti se sportom,
imati uređene plaže, dakle jednostavno grad kakav se može poželjeti. Hvala vam lijepa na razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u današnjoj emisiji Čakula s gradskim ocima. Hvala vam što ste bili s nama i lijep pozdrav.